Svake godine u svijetu se dogodi 29 milijuna nesigurnih pobačaja, što dovodi do 40 tisuća smrtnih slučajeva koje je moguće spriječiti, procjene su to Svjetske zdravstvene organizacije. Kako bi se spriječio veliki broj smrtnih slučajeva, Svjetska zdravstvena organizacija preporučuje samostalan prekid neželjene trudnoće s pomoću lijekova poput mifepristona i mizoprostola koje priznaje kao sigurne i učinkovite. No naš sugovornik dr. Petar Poljak smatra kako bi prekid trudnoće trebalo provoditi isključivo u kliničkim uvjetima. Sama sigurnost medikamentoznog dovršenja trudnoće u nekim zemljama je zastupljeno da mogu same uzeti, dok je uvijek je bolje zbog komplikacija koje su povezane s tim, ipak da ona bude pod nadzorom. Jel, tako i u nas danas veliki centri koji rade na medikamentozne pobačaje imaju protokole koje mi slijedimo i na taj način se izbjegle potencijalne jel, komplikacije koje se javljaju s time. Ponekada nije bilo dovoljno dobro čišćenje, kao ima posljedicu krvarenje, to može dovesti do javljanja nekakvih infekcija, pa kasnije do neplodnosti i pa čak do jeli nekakvih ishoda koje ne želimo. Jel? Umjesto rasprave treba li ili ne treba legalizirati samostalni pobačaj, Poljak sugerira edukaciju o primjeni kontracepcije kako uopće ne bi došlo do neželjene trudnoće. U tim razgovorima mi dosta vidimo da zapravo dosta mladih cura nije upoznato sa tim metodama. Sada čija je to krivica, ne znam, ali mi svi recimo, rekao sam kao roditelji, kao neki liječnici, kada radimo s tom populacijom, jako je bitno da pričamo o tim temama i da se tako jednako edukacija možda u školama malo jasnija, podrška sa strane medija da se ne bi dovelo do toga. Važno je također naglasiti kada pacijentice dođu sa željom, jer u nas je organiziran sustav gdje se mogu javiti ustanovama koje se bave time, ali jako je bitno tu pružiti podršku tim pacijenticima, jer nije svaka pacijentica koja dođe u želju za tim, često su one pogubljene, ne znaju kako se došle, su mlade pa ne znaju kako će se briniti o za dijete. Puno je tu teških slučajeva. U Hrvatskoj je do sada tijekom kampanje inicijative 71 dijete spašeno od pobačaja. Recimo u Splitu imamo jednu predivnu udrugu koja se 40 dana jeli za život, gdje imamo aktivne kampanje gdje su te žene su koje se bave time jeli ljudi osigurali su veliki broj žena da su ih uspjeli odgovoriti, gdje su im kasnije pune i suport. Na taj način kad zapravo pogledamo, vraćamo se na to da nije to dopustiti ili ne dopustiti, jeli, jer jedan dio pacijentica ipak se može pomoći da odustanu, da im se da potpora koju možda u obitelji ne dobivaju ili nešto puno kompleksnije. Upotreba medikamenata ove vrste zahtjeva strogu zakonsku regulativu. Ako bi ti lijekovi bili dostupni, teško je to regulirati, jer nije to nekakav banalan lijek, boli te glava pa ćeš popiti paracetamol. To su lijekovi koji mogu imati posljedice za zdravlje. Tako njihova opće dostupnost da se nabavlja bez medicinske indikacije je jako opasna. Jako opasna. Dr. Poljak ističe kako mlade majke u Splitu rijetko zahtijevaju prekid trudnoće, jer čak i ako izostane podrška obitelji, uvijek se mogu obratiti udrugama. Nije pomaganje samo ja ću tebe odgovoriti od toga da napraviš, nego daju full support tim mladim mamama jeli, koje se odluče ipak zadržati trudnoću, da im pomažu zaposlenju, pa čak financijska pomoć, di, zapravo to je puni paket, nije ono samo ja sam tebe odgovorila snaći, nego pomažu tim mamama jeli, i bude tu lijepih priča, ima sam čas priča sa tim gospođama koji se tu bave, to ima dosta i volontera, jako plemenito i praktički jedno to dijete koje on uspiju je puno znači. Jeli. Zemlje poput Kolumbije, Irske i Novog Zelanda promijenile su svoje zakone kako bi ih bolje uskladile s preporukama Svjetske zdravstvene organizacije, a jurisdikcije poput Ciudad Meksika i Američkih Država Kalifornije i New Yorka omogućuju pojedincima da dobiju pristup pobačaju sigurno i diskretno u privatnosti domova bez uplitanja vlade.